Čitanje Svetoga Evanđelja Gospodina našega Isusa Krista po Mateju 13. poglavlje od 24. stiha. Iznese Isus narodu drugu prispodobu. Kraljevstvo je nebesko, kao kad čovjek posije dobro sjeme na svojoj njivi. Dok su njegovi ljudi spavali, dođe njegov neprijatelj, posije posred žita kukolj i ode. Kad usjev uzraste iz klasa, tada se pokaza i kukolj. Sluge pristupe domaćinu pa mu reknu: Gospodaru, nisi li ti dobro sjeme posijao na svojoj njivi? Odakle onda kukolj? On im odgovori: neprijatelj čovjek to učini. Na to mu sluge kažu: hoćeš li dakle da odemo pa da ga pokupimo? A on reče: ne, da ne biste sabirući kukolj iščupali zajedno s njim i pšenicu. Pustite nek oboje raste do žetve. U vrijeme žetve reći ću žeteocima: pokupite najprije kukolj i svežite ga u snopove da se spali, a žito skupite u moju žitnicu. Evanđelje Gospodinovo. Slava tebi, Kriste. U ime Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Možemo sjesti. U Evanđelju po Mateju u 13. poglavlju nalazimo 7 prispodoba, 7 priča o kraljevstvu nebeskom. Krist koristi primjere iz svakodnevnog života koji su bili poznati ljudima u ono vrijeme i na onome mjestu, u onom podneblju, kako bi im otkrio tajne kraljevstva nebeskoga. Dakle, da su ga slušali, svi su mogli razumjeti što im Krist govori. No, nažalost, nisu ga svi slušali, nisu ga svi čuli, jer jednostavno nisu htjeli da ga čuju. Kada su ga učenici upitali zašto im govori u prispodobama, Krist odgovara: zato što je vama dano znati tajne od tajstva kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. Doista onomu tko ima daće se i obilovaće, a onomu tko nema oduzet će se i ono što ima. U prispodobama im zborim, zato što gledajući ne vide i slušajući ne čuju i ne razumiju. Onima, dakle, koji niti vide, niti čuju, njima su skrivene tajne kraljevstva nebeskoga. Možda nas čudi ovakvo tumačenje, ovakvo razmišljanje, no pogledajmo današnju stvarnost. Mnogi danas ne žele, dakle ne da ne vide, nego ne žele vidjeti jasne znakove Božje stvarnosti, njegovog djelovanja, njegovih poruka. Istine Božje riječi, istine kraljevstva Božjega nisu uopće komplicirane. One su veoma jednostavne. Ali problem nije u razumijevanju. Problem je u odbacivanju. Mnogi, na primjer, koji tvrde da su ateisti, zapravo ne žele Boga. Oni ne žele da Boga ima. Jasni su njima argumenti za postojanje Božje, ali oni zatvaraju oči i uši pred njima. Oni nisu u pravom smislu nevjernici, jer i da budeš ateist moraš vjerovati nešto, jel? Već buntovnici protiv Boga. A buntovnici su protiv Boga jer ne razumiju Boga. Ne razumiju, dakle, stvarnost o Bogu, imaju iskrivljenu sliku o Bogu. Oni su zapravo, kako i Biblija naziva, neznabošci. Oni ne poznaju Boga. Oni ne znaju Boga. Oni imaju, dakle, svoju sliku o Bogu i tu, dakle, sliku takvog Boga odbacuju. I često se, evo, nazivaju ateistima, a zapravo su antiteisti, zapravo ne žele da Boga ima. Duhovna gluhoća
i duhovna sljepoća, duhovno sljepilo, su gori od tjelesnog hendikepa, gluhoće i sljepoće. Prispodoba o žitu i kukolju koju smo evo danas čitali nadovezuje se na prethodno ispričanu prispodobu o sijaču i sjemenu. Ona je prva u nizu u 13. poglavlju Matejeva evanđelja. Izgovorene prispodobe u Matejevu evanđelju, dakle, Krist ujedno i tumači. To je jako zanimljivo, dakle, u ovome poglavlju, jer svaku od ovih prispodoba Krist je i protumačio, dao, dakle, njeno značenje. Sijač dobroga sjemena jest sin čovječiji. Sin čovječiji je Krist. On je utjelovljeni Bog. On je dobrota, apsolutna dobrota, i od njega dolazi svako dobro. Bog je upravo po Kristu, po logosu, po riječi stvorio svijet. I kad je sve stvorio i konačno kada je stvoren čovjek, što je rekao Bog? Vidje Bog sve što je učinio. I bijaše dobro. Sve što je Bog učinio, bijaše dobro. Bog nije stvoritelj zla. Bog nije uzročnik zla. Bog je dobar, davatelj dobra, primjer dobra i očekuje od čovjeka dobro. Krist tijekom svoje ovozemaljske službe sije dobro sjeme i nakon svoga odlaska nastavlja sijati po onima koje je pozvao i postavio u službu. Dobro se sije, dakle, Bog uvijek daje dobro. Krist je to činio, kroz riječ Božju se to činilo, kroz povijest, i danas riječ Božja govori o dobru, sije dobro sjeme. Svatko tko je plodno tlo donijet će dobar plod za Gospoda. Njiva, kaže Isus, ona je svijet. Bog je čovjeku dao svijet. Dao je ovaj planet da živi dobrim, svetim, radosnim, vječnim životom. U zajednici s Bogom. To je najveća vrijednost koju je čovjek dobio na početku. Zajednicu, zajedništvo s Bogom. Međutim, to se nije svidjelo neprijatelju Boga, neprijatelju ljudi, đavlu. I u vrijeme spavanja, dakle kada je čovjek, na nama još uvijek neshvatljiv način, ali koristeći tu slobodu koju mu je Bog dao na početku, kada je popustio u zajedništvu s Bogom, neprijatelj, odnosno đavao, je to iskoristio za svoje djelovanje. Krist je došao na ovaj svijet kako bi očitovao ljubav Božju, dobrotu Božju. Kako smo već rekli, on čini svoje djelo u svijetu, ne samo dok je bio u svijetu, već sve do naših dana. Bog je tako ljubio ovaj svijet, kaže nam najljepši stih riječi Božje, da je dao svoga sina, Isusa Krista, da nijedan koji u njega vjeruje ne pogine, ne propadne, ne ode u vječnu propast, već da ima život vječni. Krist dolazi na svijet, na njivu, kako bi posijao dobro sjeme. Dobro sjeme. Sinovi su kraljevstva. Sinovi kraljevstva, nedavno smo o tome govorili, označeni su kao oni koji su pripadali Božjem narodu u Starome zavjetu. Sinovi kraljevstva, nakon Krista, to su podanici kraljevstva. To su oni koji služe kralju. To su oni koji veličaju kralja. Krist je kralj. I dakle, oni koji pripadaju njegovu tijelu, crkvi Božjoj, oni su danas sinovi kraljevstva. To su vjernici, sljedbenici Krista, koji žive u svijetu,
u svojim svakodnevnim poslovima, zvanjima. Na tlo njihovog srca palo je dobro sjeme. Oni su svjetlo svijeta i sol zemlje. Sinovi kraljevstva, djeca Božja, trebaju biti dobar plod u svijetu i donositi dobre plodove. A kukolj su sinovi zloga. Pored onih koji su sinovi kraljevstva, koji su podanici kraljevstva, koji veličaju kralja, ne samo svojim riječima, već svojim životom, svojim stavom. Oni koji su podanici kraljevstva, oni, dakle, pored njih su i sinovi zloga. Kukolj je zapravo ljulj, divlja biljka koja je veoma nalik žitu. Oni koji odbacuju dobroga Boga i svako dobro koje od njega dolazi, nekada se veoma dobro prilagođavaju, da ih je teško odmah primijetiti. Oduvijek je svijet bio podijeljen na dobre pod navodnicima i na zle, dakle u onom biblijskom kontekstu na podanike Bogu i na one koji su neznabošci, nevjernici. Dakle, odnosno na one koji slijede dobrog i na one koji slijede zlog. Zlo dolazi od zloga, od neprijatelja. No zlo, kako sam rekao, se nekada jako dobro upakira i predstavlja, kako kaže riječ Božja, u anđela svjetla. Kukolj, ljulj, sličan, dakle, žitu. U vremenu u kojem živimo, više nego ikada, zlo se predstavlja dobrim. Ono što je bilo do nedavno zlo, društveno osuđeno, ne samo kršćanski, već društveno, danas se prikazuje kao dobro. Pod krinkom borbe za dobro zapravo se čini zlo. Lako je prepoznati zlo u onome tko je ubojica, tko je kriminalac, tko je vidljivo loš čovjek. Ali često je zlo neprepoznatljivo. Koliko je danas, pa i među kršćanima, liberalnih kršćana, koji se pod parolom ljubavi, ljudskih prava, tolerancije i razumijevanja, pa čak i pozivanja na Krista, na njegovu ljubav koja grli svakoga, promovira grijeh. Nevjerojatno je koliko se danas mnogi zalažu, na primjer, i među kršćanima, za pravo na pobačaj, smatrajući to dobrim, korisnim, da je to dobro za majku. Ne ulazim u pravna pitanja sad ovoga, čuli ste ovaj prozor, života ili kako se zove. Ne znam točno pravno je li to regulirano ili nije. Pravo i pravda naravno uvijek nisu isto. Ali jedna stvar mi je jako zapala za uho od onih koji se protive tome. U svom priopćenju su rekli, time se na određeni način vrši pritisak na majke koje ne žele roditi, da svoju trudnoću okončaju rađanjem. Meni je to skandalozna izjava, ali njima je to nešto dobro. Dakle, vrši se pritisak. Neka majka neće roditi i sad kroz to ti joj omogućuješ da ona svoju trudnoću okonča, završi rađanjem. Tko je ovdje lud? Kakve vrijednosti mi promičemo? Kakvo smo mi to društvo? Da nešto što je vidljivo zlo, kažemo da je dobro, a nešto što je dobro tretiramo kao zlo. To je to. Zlo sjeme, taj kukolj. Ili da ne govorimo o drugim stvarima. Jel? O neprirodnoj bračnoj zajednici. Jel? Dvije tate, dvije mame, roditelj jedan, roditelj dva. Sve to postaje sada dobro.
i u mnogim crkvama se promovira. Nevjerojatno čak i u većinskoj crkvi je počelo blagoslov. Nije blagoslov vjenčanje. Pa ne možeš blagoslivljati ono što Bog ne blagoslivlja. Ne možeš kukolj blagosloviti. Ne možeš ono što je slično blagosloviti. Izgleda isto. A ne izgleda isto. Čak i nama koji gledamo ljudski, razumski, ne može brak između muškarca i žene i brak između muškarca i muškarca biti isto. To ne može. Slično. Ma ni slično nije. Ali takve stvari se promoviraju, podmeću. I izgleda sve okej. To je dobro koje nam se, dakle, nameće. Neprijatelj koji ga posija jest đavao. Zli je neprijatelj. On je posijao sjeme zla na početku i sije ga kroz cijelu povijest ljudskog roda. To čini i danas. Ne smijemo zanemariti, dakle, ovoga neprijatelja koji je veoma aktivan danas. Evo, dao sam neke primjere. Kada se crkva uspava, kada se mi kao vjernici uspavamo, kada se društvo uspava, kada se, dakle, svaki segment našega bića uspava, kada izgubimo onaj osjećaj za dobro, tada đavao sije svoje sjeme. Zemlja nije samo svijet. Zemlja je, sjetimo se prve, dakle, prispodobe o sijaču i sjemenu, ljudsko srce. O tome Krist govori, dakle, u prvoj prispodobi. I doista ljudsko srce je zemlja. Ljudsko srce je plodno tlo, ili za dobro sjeme, ili za loše sjeme, za kukolj. Trebamo uvijek biti duhovno budni, da neprijatelj ne posije svoje sjeme u srca naša, sjeme zla, koje će donijeti zle plodove. Ne može zlo sjeme donijeti dobar plod. Budnim se održavamo u zajednici s Bogom, dakle molitvom, riječju Božjom, težnjom za Bogom, vršenjem volje Božje, življenjem za Boga, vjernošću evanđelju. Time što smo podanici kralja, kraljevstva. Žetva je svršetak svijeta, a žeteoci anđeli. Sve do Gospod ne dođe, žito i kukolj raste zajedno. Zašto danas u svijetu ima zla? Zašto u crkvi ima zla? Zašto u crkvi ima i dobrih i zlih? Gospod ostavlja. Ostavlja do vremena žetve. Rekli smo već zbog sličnosti, nekada će biti teško razaznati što je žito, a što je kukolj. Ova priča je toliko poznata da je ušlo čak i u narodnu izreku. U svakom žitu ima kukolja. Ali kada Gospod dođe, tada dolazi do čišćenja. Prikrivanja neće zauvijek biti. Danas se mnogi kako dobro prikrivaju. Dolazi vrijeme konačnog odvajanja žita od kukolja. To je vrijeme bliže nego što mislimo. Zlo se sve više umnožava. Kukolj nerijetko prevladava i čini se kao da zlo ima konačnu riječ. Tada će na vidjelo, kada dođe vrijeme žetve, kada dođe vrijeme suda, izaći sva naša djela. Zato, brate i sestro, pazi kakve plodove donosiš. Zapravo čuvaj svoje srce od neprijatelja. Budi budan, zato Isus poziva često na budnost. Da ne bi kad zaspim, došao neprijatelj i posijao zlo sjeme. Je li tvoje, moje srce plodna zemlja za dobro ili za zlo?
Pazimo kakve plodove donosimo. Jesmo li žito ili kukolj? To što netko liči na kršćanina, to što netko izgleda kao kršćanin, ne znači da je kršćanin. Nekada se ljudi tješe da nije važno što vjerujemo, što prakticiramo, kako prakticiramo kršćanstvo, odnosno generalno vjeru. Koliko puta smo čuli, ma sve je to isto. Ste čuli to? Ma sve je to isto. Žito i kukolj možda izgledaju isto, ali nije isto. Slično je, ali nije isto. Na kraju samo žito ostaje. Samo žito opstaje. Kao što se kukolj sabire i ognjem zažiže, tako će biti na svršetku svijeta. Zlo će biti uništeno. Kukolja više neće biti na njivi Gospodnjoj. Ovaj svijet je pun zla i zlo se sve više širi. Zlo je toliko prevladalo da su ljudima zanimljivije samo loše vijesti. Dobre vijesti nisu zanimljive. Dobre vijesti ne donose zaradu portalima, medijima, televiziji, tiskovinama. Jeste to primijetili? Dakle, i nas, to je ljudska priroda. Čuješ za nešto dobro, a dobro. Ali događa se nešto, jel? Loše. Ljudi prate, ljudi čitaju, ljudi gledaju. Ali svemu tome dolazi kraj. Kraj. Svršetak svijeta. Božji sud. Nije nešto što se nas ne tiče. I mi ćemo biti suđeni po djelima. Da, opravdani smo milošću. Ali bit ćemo suđeni po djelima. Jer smo spašeni milošću. Besplatno. Za što, kaže riječ Božja u Efežanima 2, 8 i 10? Za dobra djela. Za dobre plodove. Jesmo li dobar plod? Jesmo li žito? Sve drugo bit će spaljeno. Sin će čovječi poslati svoje anđele da pokupe iz njegova kraljevstva sve zavodnike i bezakonike i baci ih u peć ognjenu, gdje će biti plač i škrgut zubi. Kao što Krist danas koristi one koje je poslao da siju dobro sjeme, tako đavao danas koristi neke da siju loše sjeme, zlo sjeme, kukolj. To su zavodnici, bezakonici. Oni koji su doprinosili rastu kukolja, koji su zavodili i bezakonje činili, bili oni nevjernici, vjernici, svećenici, biskupi. Tko god je sijao zlo sjeme, govoreći protivno riječi Božjoj, odgovarat će na dan suda. Naći će se na mjestu vječne tame, vječne udaljenosti od Boga. Krist sije dobro sjeme i preko svojih slugu sve do današnjeg dana. Đavao sije loše sjeme preko svojih slugu sve do današnjeg dana. Takvih ima izvan crkve i u crkvi. Oni koji propovijedaju, kako rekoh, suprotno od riječi Božje, koji siju sjeme opravdanja grijeha, umotano u teologiju ljubavi, inkluzije, prihvaćanja, tolerancije, a zapravo odbacivanja riječi Božje, završit će daleko od lica Božjega, od kraljevstva nebeskoga. Tako kaže riječ Božja. A tada će pravednici zasjati poput sunca u kraljevstvu Oca svojega, kaže nam Krist tumačeći ovu prispodobu. Biblija kaže da nema niti jednoga pravednika, no kaže i da nepravednici neće baštiniti kraljevstva nebeskog. No Krist postaje pravednik za nepravedne. Oni koji su u zajedništvu s njim, koji su dobra zemlja za njega.
i koji su dobro sjeme riječi njegove, koji proslavljaju Boga svojim životom, oni će zasijati punim sjajem u kraljevstvu Oca. Bog je Otac svima koji su rođeni od njega, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga, kaže nam Ivan u 1. poglavlju 13. stih u svom evanđelju. Isus završava tumačenje ove prispodobe riječima: tko ima uši da čuje, neka čuje. Krist, kako smo rekli na početku, prispodobama otkriva tajne kraljevstva Božjega. Ne radi se o nekoj posebnoj tajni, tajanstvenosti, već u tome da to do sada nije bilo otkriveno ljudima. Krist je došao da objavi istinu, no nisu bili svi spremni poslušati istinu, primiti istinu, prihvatiti Krista, slijediti Krista. Učinkovito, dakle, objavljivanje evanđelja je samo kod onih koji čuju, koji imaju uši da čuju, oči da vide. Čuješ li, brate ili sestro, kako kaže pisac poslanice Hebrejima, danas ako glas njegov čujete, ne otvrdnite srca vaša. Jel čujete? Prihvati i živi za Krista i donosi dobre plodove za njega. Amen.